Dvije osobe su tamo gdje je bila vatra, tri vidim dole. Da li ćete vi sad prići na čistinu ovo gdje oni leže? Tako je, prilazimo, ovaj, pirotehničari prilaze, sada još tu su neki desetak metara do osoba. Budite spremni, treba će biti aktiviran medicinski tim, radi se o osobama koje zapomažu, koje su ranjene. Znači, pripremite se. Po zapovjedi zapovjednika, ovo ja to Lučko obavijestite samo zapovjednika specijalne da, znači, su naši djelatnici pristupili nesrećenim osobama ovdje u području ovoga, u koje je minirano, gdje su danas jutro kretali zadaću. Ovaj, imaju četiri unesrećene i ozlijeđene osobe, trenutno im se pruža medicinska pomoć, znači oni su trenutno sada u kontaktu sa njima. Prišli su im.